Onorevole Borzan. Hvala lijepo. Trgovci sa sjedištem u Europskoj uniji obvezni su pridržavati se strogih pravila europskog zakonodavstva, poput roka od 14 dana za odustajanje od kupovine. To je pošteno prema kupcima jer kupuju na neviđeno, ali stvara velike troškove trgovcu. S druge strane, više od 60% građana Europske unije boji se kupovati online jer nisu sigurni koja su im prava u slučaju problema. Prosječnom potrošaču vrlo je teško odrediti ima li online trgovac sjedište u Europskoj uniji ili ne. Uvođenjem prepoznatljive oznake kupci će lakše prepoznati kod koga mogu s povjerenjem kupovati, a pošteni trgovci će biti privilegirani u srazu s konkurencijom koja se ne pridržava europskih direktiva. Pitanje dostave također treba regulirati, ona mora biti transparentnija i jeftinija. Ne možemo očekivati veliki rast online tržišta dok god kupci se boje da bi umjesto mobitela mogli dobiti ciglu. Hvala. Mr President, in the wake of the digital age, the Union must fully realise the potential and opportunities offered by the Internet and e-commerce for the further development